Srijeda je podne, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Šibenik u sridu. Naš današnji gost je Ivan Zoričić, trener karate kluba Šibenik 1066. Ivane, dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, stalno ste u pogonu, svaki vikend ste na nekom drugom natjecanju na ovoj protekli ste bili u opatiji i opet ste se vratili sa medaljama. Je li naporno držati takav ritam ili jednostavno je to nekakav gušt? Pa, sad, istina, često smo po putovanjima, po natjecanjima, ali to je jednostavno nekakav slijed događanja. Ako nešto treniramo, nešto vježbamo, pa idemo se negdje to malo pokušati, e, napraviti, okušati se s nekim drugim, da vidimo gdje smo u svemu tome. Da je naporno, malo je, ali pošto to volimo, ok. Koje je natjecanje sljedeće? E, Banja Luka. Buši do Banja Luka, idući vikend. E, tako da, vidit ćemo što će biti kad se vratim. E, nedavno ste obnovili... E... U stvari ste se obnovili, kupili ste kombi koji vam puno olakšava stvari, ne morate više posuđivati i rentati vozila. Imali ste problem s tim ili? Pa to je ne da smo imali problem, nego onako malo puno smo komotniji kad imamo svoje i jednostavnije organizirati, ne samo natjecanje, nego i prijateljske susetke koji su preko tjedna, znači često odemo u split, u knin, zadar, kako di se dogovorimo s nekim klubom malo da odradimo, onda moramo animirati puno roditelja, puno svega ovako je puno jednostavnije. Uh, može par riječi o klubu kada je osnovan pa klub klub je mislim nov mlad godinu i po dana uh, djelujemo na jednoj lokaciji to je iza stare pošte imamo svoju malu dvoranu koju nam je ustupio grad šibenik uh, uvjeti su nam dobri uh, rezultati su nam isto tako da. dobri kao što i sami možete pročitati i vidjeti trudimo se radimo težimo biti što bolji uh, primar, neki cilj našeg kluba je da djecu u prvom redu odgajamo, da ih pratimo na nekom zdravom putu, da ne odu na neke loše puteve, a uz to rezultat kad bude i ako bude jako dobro, ako ne bude opet dobro, glavno da su oni tu. Koliko djece trenira trenutno? Pa brojka malo oscilira, mislim radi se, imamo dvije, dvije podgrupe smo podijelili, znači školu karate i na tjecatelji. Sad u školi karate su djeca mala, jedan mjesec ih ima, jedan mjesec ih kad ih zaboli, kad ovo, kad ono, kad ono dođu tako da neka oko 60-70 članova se vrti brojka uh -huh. ima li više momaka ili cura? Pa otprilike podjednako. Od tko je uspješniji? Ha, pa možda čak i cure u zadnjih par godina nešto, možda čak, ali podjednako, opet i tu su negdje lila. Skoliko je uopće godina najbolje početi trenirati karate? Ha, nema pravila. Imamo, znači, kod nas zastupljeni svi. Znači, najmanji uzras je tri i pol godine, a najstarijih je, ne znam, 25, 26, uh -huh. tako. Ili ima ozljeda velikih? Pa, uglavnom, ne. Čak se dogode veće ozljede u sportovima sa loptom, tipa nogomet, rukomet, košarka i to, da, nego ne u karateu. Da, je da, jer da. ovdje smo vjerojatno skoncentrirani na to, pa se tako ne, ne događa često. Tamo se vjerojatno misli malo neke druge stvari, pa se neke omaknu situacije, ali u principu nema, Pst, nema. Imate dosta dobre rezultate, dosta medalja. Na koje ste najviše ponosni? Pa ne znam sad točno što bi izdvojio, ali uglavnom svaki rezultat je dobar i poseban na svoj način. Naprimjer, nekada te znači kad vidiš da neko dijete nije toliko, nema tolike predispozicije kao neko drugo i napravi nekakav uspjeh, onda je to onako može čak i veći rezultat nego od nekoga ko, kojemu je normalno da on da to ide, da mu leži, da, da je uspješan, pa ono se podrazumije da će on biti dobar. Tako da relativno je to, ali uglavnom idemo iz natjecanja, natjecanja veselima svaki put kao da je prvi i to je to. Karate je postao i olimpijski sport, koliko će to značiti za njegovu popularizaciju i zašto u stvari tako dugo bio van olimpijske obitelji? Pa čak pričaju da je to nekakva viša politika, ali zašto nije bio, zašto je sada i zašto će možda biti ili neće biti, tako da uh... To mi koji smo, evo, mogu reći sitni u klubu, nekom e, ne možemo utjecati, znati, ali da nije popularizirao karate je i to jako, podigla se kvaliteta e, jako puno. E, tako da mislim da će to ići uzlaznom putanjom sad do kada i koliko, nije samo na nama nego i na nekim višim instancama. Uh -huh. Evo idemo malo i ovama. E, sami ste bili uspješani natjecatelj Hrvatske reprezentativac. Na koje svoje rezultate ste najponosniji? Pa onako najviše me veselilo uh, prvenstvo Hrvatske, znači državno prvenstvo. Nekako to je onako, uh, moraš prvi biti kući da bi mogao ići dalje sa strane. A iza toga bih izdvojio, ne znam, i svjetsku medalju, ali i 2015. osvajanje premijer lige uh, iz jednog malog kluba, bez sparing partnera, bez trenera praktički. Samo svoje premijer ligu, to je kao da bi, ne znam, neki nogometni klub iz naše županije osvojio ligu prvaka, to je u tom omjeru. Tako. Tako da to bi onako izdvojio. Uh, je li ljepše biti natjecatelj ili raditi s mladim generacijama? Pa ima, draži, jedno i drugo. Uh, mm određenim godinama dođe vrijeme da je bolje biti trener, jel tako, jer možda ne dozvoljavaju i da budeš natjecatelj, ali treba u svemu uživati dok, dok je, vrijeme od toga. Da biti trener je u stvari imati puno odgovornosti. Naravno. Nego natjecatelj Naravno. samo. Trener je ono jedna tako odgovorna uh, zadatak, uh, uloga da toga mnogi nisu ni svjesni, ali evo, trudimo se da opravdamo to povjerenje i da to teče u najboljem redu. Uh, vi ste i treneri, vozači, i rekli bi i otac i majka na putovanjima i još puno toga. To u stvari to ja, sve To ja znam ovako reći da sam ko kinder i 3 tri u jedan. Tako i to. Uh, baš tako. Znači, uh, trener uh, taj dan kad je natjecanje uzme dijete, djecu, uzme ih, ne znam, ujutro ili dan prije i odgovoran je za njih, ne znam, 12-24 sata i vraća kući, znači što je primarni cilj, uzeti, odvest, vratiti, a onda sve ovo popratno ostalo, da prođe sve u redu. Su dobri, poslušni? Mani nisu dobri, nego odlični. <laughs> u klubu djelujete kao jedna velika i sretna obitelj, pričaju nam roditelji i djece da ih svako malo iznenadite nekim malim darom, a ako se ne varamo redovito vam u goste srati i sveti Nikola. Pa eto, trudimo se biti malo, mislim, malo drugačiji. Ne trudimo se, jednostavno tako funkcioniramo da ne gledamo nikoga kao broj, nego jednostavno imamo pristup osobni sa svakim od njih. Znači svako dijete, znamo točno kad je ko, ne znam, preskoči trening, sve znamo, tako da se trudimo da to onako bude na jednoj prije, prije, svega prijateljskoj bazi, a onda opet da se znaju i autoriteti, i rad i sve ostalo. Da. Tako da, a Sveti Nikola, njemu s njima su dogovorili, on svaku godinu mora doći kod nas. Naravno, ne smije vas preskočiti i zaboraviti. Ne, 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 ne. Svi ga volimo. I za kraj, primate nove članove i gdje se ne mogu prijaviti? Pa upis možemo izvršiti, mislim, vršimo stalno cijelu godinu, ali kad neko, ne znam, u principu, kroz 9. i 10. mjesec bude najviše upisa, jer tad se i roditelji i djeca odlučuju za aktivnosti kroz tu kalendarsku ili školsku, pedagošku godinu. Ali uglavnom, kad se javi neko ovako, naravno, mjesta uvijek ima, kažu, kuća nije tisna, kad čelja nije bisna, tako i to. Ovaj, iza stare pošte imamo svoju e, dvoranu, imamo Facebook stranicu, broj, mogu se obratiti s povjerenjem, pokušat doći, vidjeti. Probat bez, bez, bez obaveze, obaveze da. Obaveze, nikakve kakve obaveze. Uh -huh. I zašto bi, zašto stvari bi preporučili djeci da se bave karateom? E, pa, mogu pričati o svom klubu, ne mogu pričati Pa eto, djeci preporučuju zato što je kod nas ugodna atmosfera, topla i mislim da je Udrobljeno opet sve u jedno I druženje i sport I zabava i putovanje Trudimo se da Otprilike pokušamo zadovoljiti sve te segmente uh, Ivane hvala što ste odvojili malo vremena I bili naš gost u današnjoj emisiji Hvala vama i drugi put ćemo kad vi nas <laughs> Bila ova emisija Šibenik u sridu Uredio je Patrick Patafta Ja sam Sanja Rajčković Do iduće srijede lijep pozdrav